naši kolege iz Hrvatskih voda koji su evo bili nositelji tog investicijskog zahvata. Radovi su se bome više puta prolongirali. Tko je prema vama najviše kriv za kašnjenje? Pa ja mislim da smo danas evo došli ovdje, da smo ovdje došli obilježiti uspješno privođenje kraju takvih radova. Da je ovo još jedan problem koji se rješava u mandatu. Pa ja ću govoriti, evo reći ću za ovu vladu kao i brojni drugi problemi u Hrvatskoj koji su otkloni upravo u njenom mandatu, u mandatu Andreja Plenkovića. Reći ću da je taj problem koji je nadmašivao, znači, naše vrijeme, naš mandat koji se tu odvijao ne samo tijek godina nego i desetljeća, uspio biti riješen kao i mnogi drugi diljem Hrvatske. Znači, prema vama u mandatu Andreja. Prema vama ovo je uspješan projekt. Prema meni je to a činjenice potvrđuju uspješan projekt Hrvatskih voda i aktualne lokalne, područne i državne vlasti. Koliko će ovaj uspješni projekt onda koštati hrvatske porezne obveznike? Dakle, ovaj projekt košta u dvije faze, kako sam rekla, više od 6 milijuna eura. Bilo je tu i projekcija koje su ukazivale i na više troškove. Rekla bih da su kolege iz Hrvatskih voda na čelu s generalnim direktorom Đurokovićem uspjeli unatoč određenim poteškoćama privesti projekt kraju i to po nižim cijenama nego što su neki postupci nabave predviđali. Može pitanje van teme samo. Gdje ćete pronaći uštedu u ministarstvu s obzirom na rebalans? Pričekat ćemo detaljno sagledavanje proračuna. Ono što mogu potvrditi je da će se svi veliki investicijski zahvati koji su započeti u mandatu vlade Andreja Plenkovića, kad govorimo recimo o komunalnoj infrastrukturi, imamo trenutno u državi preko 60 započetih, imamo isto tako nove planirane, da će se svi uspješno završiti, da ćemo za sve imati sredstva, da ćemo isto tako imati sredstva i za manje investicije koje jako puno znači našim jedinicama lokalne samouprave i da ćemo sredstva poreznih obveznika kao i do sada trošiti racionalno, učinkovito i učinkovito.